Jedný lidi, já nemohu tvrdit, když je toho zapsáznám. Nemohu s vámi tvrdit. Zájem by bylo vážno, da nám on tu bude kao nekakav čovjek koji će nas uputiti, koji će nam dati nekakvu ideju, nekakvu pomoć, koji će nam reći u kojem se društvu Bruno kreće. Neve, moj suprug i Bruno radili skupa sjeli sve vrijeme dok je Bruno stanovao u Parizu i kroz njihov rad za Hrvatsku često je dolazio kod nas i tako je postao kućni prijatelj. Kad bi imao malo slobodnog vremena i kad ne bi bio na putu, onda bi bio kod nas. Odlazili bi na šetnju u šumu u Fontainebleau, koji je baš nedaleko naše kuće. To su bile krasne šetnje gdje se osjećao kao u svojoj obitelji. Sa Brinčevićem je u Rijenu, onako kako vam rekao, izdiskutirano nam posta silen način kako bi se to gledalo. O toj njegovoj ulozi zapravo. On je htio da učestvuje, ali da ne učestvuje u ubistvu. Jer ne svačate. A to je praktično bilo neizvodivo. Neizvodivo bilo da onda bilo kakvu pomoć, a da se ta u krajnjem slučaju pomoć ne ugazi. I to da se ima kontrola na način da su oni nama već tada tu dali neki broj telefona. Ja nikad ne znam kakav je to broj telefona. Stana gdje se je Bruno trebao naći i gdje je on trebao završiti kao tu zakusku. Kad su oni nama taj telefon dali, kad je na neki način ta kao tehnička veza uspostavljena za u vrijeme kad bude Bruno krenuo, ali on će krenuti kao vlakom od sa ove večere, odnosno sa ove zapuske. To je bilo negdje se to događalo izvan Pariza. Izvan Pariza se to događalo. Izvan, ali koliko daleko izvan iz ja Pariza čuti. Ali po meni se to događalo negdje u nekoj. Kolika je kakva to periferija. To mi se, kako vam rekao, sve nekako, ako ja tako to smijem reći koji nisam ni bio u toj kući, ni vidio tu obitelj, ali ono što sam kao čuo od onih koji su razgovarali telefonom, to mi se kao sve odvijelo u krugu te obitelji koja je kao zvala za sve, ne tiče se za ništa i tako. U tom smislu nekako. Neven Baričević, sin predratnog žandara i kasnijeg visokog činovnika redarstva Nezavisne države Hrvatske. 60. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Split. Dobio konspirativno ime Marko. Kao jedan od najmarljivijih suradnika jugoslavenske UDBA slao doušničke izvještaje o Bruni Bušiću, Vici Vukojeviću, hrvatskim svećenicima u Parizu i ostale informacije iz Francuske potrebne režimu. Umro 1981. Mi smo se u stvari nalazili pored jedne željeničke stanice u Parizu. Ali jedna željeničke stanica kao u čiju su predsjednom ono očekivali da će prvo doći. Kad je prvo sišao sa vlaka, ono sa vlaka. Koji je vlak ili metro i šta je, ja ne znam, ali onda ga neko od ovih iz naše grupe poznati sačekao.
Ja mislim da je tu, da je tu uglavnom ulogu igra Dragin i ovaj Sinačić. Ja je pogledao sve od nekih 50-100 metara. Bruno Murijen, u stvari, u toj ulici, u jednoj, kako bi rekao, ulici. Ulici gdje ulazi u dvorište. To je sigurno bio. Sinačić, 100% sigurno. Vinko Sindičić. Udbin ubojica Vinko Sindičić usmrtio je hrvatskog rodoljuba i borca za slobodu hrvatskog naroda Brunu Bušića. Vinko Sindičić rođen je 29. rujna 1943. godine na otoku Krku. Sredinom 60. godina kao emigrant u zapadnom Berlinu postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Rijeka. Dobio konspirativno ime Mišo. Prvo djelovao kao agent provokator u krugu doktora Branka Jelića, zatim se infiltrirao u redove organizacije Hrvatskog revolucionarnog bratstva. Početkom 70. godina postaje profesionalni ubojica. Okrivljen je za ubojstvo Josipa Senića 9. ožujka 1971. kod Heilbrona u Njemačkoj. 24. kolovoza 1972. u talijanskom mjestu San Donadi Piave kod Venecije likvidirao hrvatskog političkog emigranta Stjepana Ševu, njegovu ženu Tatjanu i njihovu 9-godišnju kćerku Rozmeri. Nakon ubojstva obitelji Stjepana Ševe, Sindičić se sklanja u Jugoslaviju i dobiva novo konspirativno ime Pitagora. Pitagora. U noći 23. na 24. kolovoza 1981. likvidirao je Stanka Nižića u Cirihu, a 20. listopada 1988. godine pokušao je ubiti predsjednika Hrvatskog državotvornog pokreta Nikolu Štedula u Škotskoj. Međutim, tom prilikom je uhićen i osuđen na 15-godišnju robiju i sada se nalazi u škotskom zatvoru. Ja, skoro prosjak, duh slobode širim, pa maj nemo na svom grobu svijeću. Ja neću da se smirim, ko svježi vjetar u sparinu pirim. A kada umor svlada duše lijene, na otpor trubim, ja, trubač sa scene. Bruno sa visine glede na njih ovoga trena, ja čvrsto vjerujem. Smijući se sa svojim najljepšim smiješkom, znajući da smo mi pobjedili i da su ubojice poraženi, da smo mi dobili našu državu, da smo mi dobili što smo mi željeli. I svi koji su dali život i krv za Hrvatsku, da to nije bilo uzalud. I Bruno, kad ti sada gledaš ovdje, znaj samo da mi te volimo i mi te cijenimo i nećemo te nikada zaboraviti. Ovo je tebi na slavu, nek čuju svi Hrvati
za koje si dao glavu. Sad kad te više nema, mnogi suze liju, a tiranin diže čašu i na tvoj račun svi piju. Na oružje ti si rekao mnogima toliko puta, zbog tog te sliste živi skinula ta udba nuta. Da padava nama suze kad tebe više nema, na oružje treba poći i skinuti glave s ramena. Sve što si nama rekao učinit ćemo u djelo, a Hrvatska kada dođe prenijesti ćemo ti tijelo. Ne brini, još uvijek ima čestiti Hrvata, tu su oni što su uzeli i čuvali te ko brata. Lažu po cijelome svijetu i kažu da nas je malo, da je to tako bilo, ne bi do tebe stalo. O kada, kada bi imali moć, dušu ti probudi, pa da budeš uz nas, kada ćemo im sudi. Naše se istine boje, boje se i tvojih riječi, jer ono što si nas učio, sve će to zateći. Hrvatska, kada dođe, sudit ćemo te krnike, a barjak će se viti iznad tvoje slike. Za uvijek nek ti je slava, anđeli nek na tobom diju, ovo ti kliču Hrvati koji za tobom suze liju.